Župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić uručio je ključeve 11 vozila Županijskom domu zdravlja u Samoboru. Od ukupno 11 vozila, 8 će biti raspoređeno za potrebe patronažne službe, a 3 za unapređenje palijativne skrbi na području Zagrebačke županije, koja je za vozila izdvojila više od 700.000 kuna. Vozni park Doma zdravlja Zagrebačke županije bogatiji je za 11 novih vozila, od čega 8 za patronažu i 3 za djelatnost palijativne skrbi na području Zagrebačke županije. Županija je za vozila izdvojila 730.000 kuna. Zagrebačka županija izdvaja značajna sredstva za rad naših ustanova u zdravstvu, prije svega onda Doma zdravlja, da smo ove godine kroz proračun osigurali 60 milijuna kuna koje idu za rad naših ustanova. I prije svega jedan dio jesu to sredstva decentralizirana, ali značajno i puno veći su sredstva koje izdavajemo iz vlastitog proračuna kako bi poboljšali kvalitetu primarne zdravstvene zaštite. Župan Stjepan Kožić svečano je uručio ključeve vozila patronažnim sestrama, a posebno zadovoljstvo novim vozilima izrazio je ravnatelj Doma zdravlja Zagrebačke županije. Ovo je sigurno vrlo visoki standard, pa vidili ste kakva su to vozila za naše patronažne sestre, koje su praktički 8 sati na terenu. Ne samo naše patronažne, nego i timovi kućne njege, koji se isto tako moraju voziti do svojih pacijenata. Njima pacijenti ne dolaze, nego oni odlaze svojim pacijentima. I na kraju taj mobilni palijativni tim je isto tako predviđen da ima svoje vozilo kako bi mogao doći do palijativnog bolesnika. Osnovani su i timovi palijativne skrbi koji su početkom lipnja počeli s radom, a djeluju na području Samobora, Velike Gorice i Ivanić grada. Sad smo sa 3 vozila u mogućnosti doći do svakog od tog palijativnog bolesnika. Znamo da je Zagrebačka županija ogromno područje, brdovito područje i evo presretni smo zbog toga. Pokazalo se da ima puno palijativnih bolesnika, opća praksa nam sad dostavlja te popise, još ne možemo reći točnu brojku. Problem su ruralna područja, područja slabo naseljena, gdje ostaju stariji ljudi, bolesni ljudi, gdje nemaju potrebnu skrb. Potrebe su sigurno veće od trenutna 3 palijativna tima. Uz obnovu voznog parka obnavljaju se i ispostave domova zdravlja. Tako se radi na energetskoj obnovi Doma zdravlja u Vrbovcu, a na jesen kreću i radovi u Domu zdravlja u Jastrebarskom, naglasio je župan Kožić, te dodao kako Zagrebačka županija konstantno radi na poboljšanju zdravstvene zaštite.